napraviti u interesu prvoligaša. I uistinu jedan konstruktivan, dobar sastanak, veliki iskorak, pozitivna atmosfera. I ovo zaključak je na koncu bio evo da ovoga, imamo sredinom 9. mjeseca drugi sastanak gdje će još prvoligaši dati neke svoje prijedloge koje misle da bi bile dobre. Uistinu evo ja se zahvaljujem i predsjedniku komisije gospodinu Robertu Markulinu koji je predsjednik komisije za profesionalni nogomet. On je i vodio taj sastanak i evo ako je potrebno može i on nekoliko riječi reći, ali uistinu evo jedna lijepa pozitivna atmosfera i mislim da ćemo naći jedno pravo rješenje u interesu prvoligaša.